Vježbom do zdravlja na Mololongu je obilježen Međunarodni dan fizioterapije. Danas na programu šetnje i tjelovježba za građanstvo. Ovo je jedna akcija koju redovito provodimo svake godine, a u stvari želimo povećati svijest građana o potrebi kretanja. Fizioterapija se i veže prvenstveno za kretanje i u biti naš nekakav javno zdravstveni zadatak je pokazati u stvari građanima koliko je važnost tjelesne aktivnosti. Povodom obilježavanja Međunarodnog dana fizioterapije organiziran je niz aktivnosti koje će trajati nekoliko dana. Traje 4 dana, obiluje raznim događanjima i uključeni su sve meritorne dakle, ustanove u gradu Rijeci koje se bave fizioterapijom. Cilj ove cijele akcije je zapravo proslaviti naš dan, Međunarodni dan fizioterapije, fizioterapeuta i osvijestiti javnost u važnosti tjelesne aktivnosti u prevenciji debljine i raznih bolesti koje nastaju ako nismo dovoljno tjelesno aktivni. U akciji su sudjelovali učenici medicinske škole, budući fizioterapeuti koji žele osvijestiti važnost tjelovježbe kod starijih ljudi. Želimo potaknuti dakle, ljude na kretanje, na nekakve odrađivanje nekakvih vježbi, jer ipak to je nekakav temelj kako bi se zaštitili od raznih bolesti i sve. Ipak u njihovim godinama, pogotovo za starije ljude, jako je važno i kretanje. Za početak ćemo hodati do kraja Lungomara, onda ćemo se tamo istegnuti i malo razgibati, odnosno pokazati im te vježbe za razgibavanje i za istezanje. Cilj i svrha današnje tjelovježbe je, naravno, upoznati se sa možda budućim kolegama i kolegicama s kojima će raditi, osvijestiti građanstvo kako bi znali što je tjelovježba i koliko je ona važna i ništa, idemo uživati, idemo se prošetati, idemo vježbati. Veliki je bio i odaziv umirovljenika kojima ovakve vježbe kretanja znače puno. Cijeli život volim sport i svuda gdje se hoda, planinarenje, nordijsko, vježbanje itd. Kakve vježbe danas očekujete? Pa lagane, ja mislim, jer smo još ono ukočeni da se samo razgibamo, jer za šetanje, hodanje najvažnije je razgibavanje. Međunarodni dan fizioterapije do kraja tjedna će se obilježiti radionicama za stručnjake, učenike i studente, te predavanjima za građanstvo na nekoliko gradskih lokacija.